5 odvjetničkih društava koji rade za HDZ. Ja se slažem da ovo pitanje ne bi trebalo biti vama upućeno, ali ako ću biti u prigodi razgovarati sa predsjednikom uprave ili sa ravnateljem HTV-a, onda bih volio to pitanje i njemu postaviti. Zašto ste vi jedan od tih 5? Zašto vas na HTV-u ne radi taj posao 30, pa onda Hanžeković ne bi zarađivao toliko koliko zarađuje? Jeste li vi taj posao na HTV-u dobili preko političkih veza? Ne, ja sam taj posao izmislio. Kako ste ih izmislili? Ja sam došao Galiću i rekao da s obzirom kako je naplata tada bila vrlo loša, predložio mu, moja usluga je potpuno bila besplatna, jer da, kada je pravna služba HTV-a naplaćivala, onda je naplaćivala godišnje između 400 i 800 tisuća kuna. Danas nas 5 odvjetničkih ureda naplaćuje negdje 60-70 milijuna kuna HTV-a.